A ako se bojite razdora između njih dvoje, onda pošaljite jednog pomiritelja iz njegove, a jednog pomiritelja iz njene porodice. Ako oni žele izmirenje, Allah će ih pomiriti, jer Allah sve zna i o svemu je obaviješten. I Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte, a roditeljima dobročinstvo činite, i rođacima, i siročadi, i siromasima, i komšijama, bližnjim, i komšijama daljnjim, i drugovima, i putnicima, i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli one koji se ohole i hvališu, one koji škrtare i traže od drugih da budu škrti i koji kriju ono što im je Allah iz obilja svoga darovao. A mi smo nevjernicima pripremili sramnu patnju. I one koji troše imanja svoja da se pred svijetom pokažu, a ni u Allaha, ni u onaj svijet ne vjeruju. A kome je šeitan drug, zao mu je drug. A šta bi im bilo da u Allaha i u onaj svijet vjeruju i da od onoga što im Allah daje udjeljuju, kada Allah o njima sve zna? Allah neće nikome ni trunku nepravde učiniti. Dobro djelo on će umnogostručiti i još od sebe nagradu veliku dati. A šta će tek biti kada dovedemo svjedoka iz svakoga naroda, a tebe dovedemo kao svjedoka protiv ovih? Tog dana jedva bi dočekali oni koji nisu vjerovali i koji su se protiv poslanika dizali, da je nad njima zemlja poravnana. A od Allaha neće moći ni jednu riječ sakriti. O vjernici, pijani nikako molitvu ne obavljajte, sve dok ne budete znali šta izgovarate. I kada ste džunubi, osim ako ste putnici, sve dok se ne okupate. A ako ste bolesni ili na putu, ili ako je neko od vas obavio prirodnu potrebu, ili ako ste se sastajali sa ženama, a ne nađete vode, onda dlanovima čistu zemlju dotaknite i lica vaša i ruke vaše potarite. Allah zaista briše grijehe i prašta. Zar ne vidiš kako oni kojima je dat dio knjige pravi put zamjenjuju za zabludu i žele da i vi s pravog puta skrenete? Allah dobro poznaje neprijatelje vaše i Allah je dovoljan zaštitnik i Allah je dovoljan pomagač. Ima Jevreja koji izvrću smisao riječima i govore uvijajući jezicima svojim i huleći pravu vjeru. Čujemo, ali se ne pokoravamo. I čuj, ne čulite. I rajna. A da oni kažu, čujemo i pokoravamo se. I čuj i pogledaj na nas. Bilo bi za njih bolje i ispravnije. Ali Allah je njih zbog nevjerovanja njihova prokleo, jer malo ko od njih vjeruje. O vi kojima je knjiga data, u ovo što objavljujemo povjerujte. Ono što potvrđuje kao istinito ono što već imate, prije nego što izbrišemo crte lica i ne damo im oblik kakav je straga, ili prije nego ih prokunemo kao što smo prokleli one koji nisu subotu poštivali.
Allahova zapovijest se mora izvršiti. Allah neće oprostiti da mu se neko drugi smatra ravnim, a oprostit će manje grijehove od toga kome on hoće. A onaj ko drugog smatra Allahu ravnim, čini, izmišljajući laž, grijeh veliki. Zar ne vidiš one koji sebe smatraju od grijeha čistim? Međutim, Allah oslobađa od grijeha onoga koga on hoće i nikome se neće nikoliko trun jedan nepravda učiniti. Pogledaj kako izmišljaju laž o Allahu, a to je dovoljno da se teško ogriješe. Zar ne vidiš one kojima je dat jedan dio knjige, kako u kumire i šeitana vjeruju, a o neznabošcima govore, oni su na ispravnijem putu od vjernika. Njih je Allah prokleo, a onome koga je Allah prokleo, nećeš naći nikoga ko bi mu pomogao. Kada bi oni bilo kakav udio u vlasti imali, ljudima ne bi ništa dali. Ili bi ljudima na onome što im je Allah iz obilja svoga darovao zavidjeli. A mi smo Ibrahimovim potomcima knjigu i mudrost dali i carstvo im veliko darovali. I bilo ih je koji su u nju vjerovali, a bilo ih je koji su od nje odvraćali. Njima je dovoljan džehennem, oganj užareni. One koji ne vjeruju u dokaze naše, mi ćemo sigurno u vatru baciti. Kad im se kože ispeku, zamijenit ćemo im ih drugim kožama, da osjete pravu patnju. Allah je zaista silan i mudar. A one koji vjeruju i čine dobra djela, uvešćemo sigurno u džennetske bašče, kroz koje će rijeke teći. U njima će vječno i zauvijek ostati, a u njima će čiste žene imati i u debelu hladovinu ćemo ih uvesti. Allah vam zapovijeda da odgovorne službe onima koji su ih dostojni povjeravate i kada ljudima sudite, da pravično sudite. Uistinu je divan Allahov savjet. Allah doista sve čuje i vidi. O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima vašim. A ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku, ako vjerujete u Allaha i u onaj svijet. To vam je bolje i za vas rješenje ljepše. Zar ne vidiš one koji tvrde da vjeruju u ono što se objavljuje tebi i u ono što je objavljeno prije tebe, pa ipak žele da im se pred šeitanom sudi, a naređeno im je da ne vjeruju u njega, a šeitan želi da ih u veliku zabludu navede. Kad im se kaže, prihvatite ono što Allah objavljuje i poslanika, vidiš licemjere kako se od tebe sasvim okreću. A šta će tek biti kad ih, zbog dijela ruku njihovih, pogodi kakva nesreća, pa ti dođu kunući se Allahom. Mi smo samo htjeli da učinimo dobro i da bude sloge. Allah dobro zna šta je u srcima njihovim. Zato se ti ne obaziri na riječi njihove i posavjetuj ih i reci im o njima ono što će ih dirnuti. A mi smo poslali svakog poslanika zato da bi mu se
prema Allahovom naređenju pokoravali, a da oni koji su se sami prema sebi ogriješili dođu tebi i zamole Allaha da im oprosti i da i poslanik zamoli za njih, vidjeli bi da Allah zaista prima pokajanje i da je milostiv. I tako mi Gospodara tvoga, oni neće biti vjernici dok za sudiju u sporovima međusobnim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo tegobe ne osjete i dok se sasvim ne pokore. A da smo mi njima naredili, poubijajte se ili iselite se iz zavičaja svog, malo ko od njih bi to učinio. A kada bi oni onako, kako im se savjetuje, postupali, bilo bi im bolje i bili bi čvršći u vjeri. I tada bismo im mi sigurno veliku nagradu dali i na pravi put ih usmjerili. Oni koji su poslušni Allahu i poslaniku bit će u društvo vjerovjesnika i pravednika i šehida i dobrih ljudi kojima je Allah milost svoju darovao. A kako će oni divni drugovi biti? Ta blagodat će od Allaha biti, a dovoljno je to što Allah sve zna. O vjernici, budite oprezni i nastupajte ili u četama ili odjednom svi.